Iskrivljeni krastavac, ne baš okrugla lubenica ili kvrgava tikvica nisu više europski neprijatelji. Na police trgovina vraćaju se u velikom stilu. Europska unija razmatra ukidanje kontroverznog pravilnika kojim je zabranjena prodaja voća i povrća premalog ili čudnog oblika. Plodovi nekih vrsta poput jabuka, nektarina ili rajčica koji ne udovoljavaju pravilniku mogli bi se prodavati samo na izdvojenim policama i s posebno istaknutim oznakama. Ukidanje Brisela objašnjava sprečavanjem prevelikog rasta cijena hrane. Pravilnik su euroskeptici često ismijavali i koristili kao dokaz pretjerane birokratiziranosti Europske unije. U Kambodži ispred Kraljevske palače održava se spektakularan festival. Čak 420 tradicionalnih brodica u raskošnim bojama sudjeluje na riječnim utrkama, a sve u spomen na davnu povijest, ispričavam se, kada su se stanovnici Kambodže obranili od neprijatelja. Trodnevni festival održava se svakog studenog za vrijeme punog mjeseca, a sva 3 dana ga pohodi više od 1000 posjetitelja. Osim veselih boja, dobre atmosfere i natjecateljskog karaktera, festival obilježava i najveći vatromet u zemlji. Iako je Aretha Franklin poznata kao kraljica soula, prema anketi časopisa Rolling Stone, 66-godišnja pjevačica najveća je pjevačica cijelog rock razdoblja. Stigli smo tako i do sporta. U Unešiću je bilo ludo, vidjeli smo, a igrale su i ostale utakmice kupa. Tako je, u veselom tonu stigli smo do sporta. Nigdje nije bilo kao u Unešiću, ali niti rezultatski nigdje nije bilo tako, jer je naime tamo pala i jedina pobjeda. Da. Prve utakmice četvrtfinala kupa prošle su uz